Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u ovu zapadnu stranu utorkom. Večeras u 25-minutnom druženju razgovaramo ne samo o regionalnim, već i o nacionalnim temama, o onome što nekako u zadnje vrijeme najviše tišti i građane Istre, ali i na nacionalnom nivou. Dotaći ćemo se PDV-a, razgovarat ćemo o euru, razgovarat ćemo o bespravnoj gradnji. To su samo neke od tema. O ovome više moj večerašnji gost, saborski zastupnik IDS-a, gospodin Marin Lerotić. Dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i svim gledateljicama i gledateljima koji nas prate putem malih ekrana. U uvodu sam već nekako spomenula da ćemo možda emisiju, ajmo tako reći, i razdvojiti u nekakva dva dijela. Krenut ćemo sa nacionalnim temama, a onda i sa lokalnim, regionalnim. Pa možda kada govorimo o nacionalnim, da započnemo sa možda i gorućim problemom, osobito nekako kada govorimo o Istri, a to je bespravna gradnja. Da. Pa, bespravna gradnja je nešto što smo definitivno mi tu u Istri aktualizirali i podigli na nacionalni nivo. Ono što je, nažalost, situacija da možda u Istri to u ovom trenutku najizraženije, taj problem bespravne gradnje, naročito kad govorimo o priobalnom području od Pule pa skroz gore do Umaga, gotovo svi gradovi, sve općine se bore sa tim problemima. Ono što je dobro i što smo pozdravili je, ajmo reći, nekakav temelj, a to je Zakon o poljoprivrednom zemljištu, gdje će se zabraniti parceliranje za sva zemljišta koja su manje od jednog hektara i vjerujemo da će to ipak polučiti nekim određenim rezultatima, iako moramo znati da će taj zakon kad stupi tek omogućiti neparceliranje u budućem periodu. Međutim, već sad imamo određene probleme i svi zajedno moramo razgovarati što sa nadležnim ministarstvom, što sa državnim inspektoratom, kako bismo maksimalno aktualizirali tu situaciju i kako bi državni inspektori čim više pohodili ta područja gdje se ilegalno gradi, kako bismo spriječili devastaciju, jer kad već devastacija nastane i kad se već napravi temelj, neko zelenilo se narušilo, nešto smo i posjekli i tu je već, bez obzira što će se to probati vratiti u prvobitno stanje, jedna već velika šteta je tu nanesena. I ono gdje se vide pomaci, jel tako, svih 10 gradonačelnika se naravno sa time složilo i vjerujemo da će to biti riješeno. Pa da, mislim da je to zaista, evo jučer smo isto imali razgovor sa županom, svi saborski zastupnici i zaista smo se svi složili da je to nadstranačka tema. Nije bitno da li je riječ o IDS-u, SDP-u, HDZ-u ili nekim drugim opcijama. Zaista smatramo da tu svi zajedno moramo biti složni kako bismo zaštitili naše područje, našu zemlju, jer jednom uništena zemlja više se nikad ne može vratiti u ono stanje kako je poznajemo. Nažalost, imamo zemlju u kojoj živimo gdje smo potrošili milijardu eura kako bismo zaštitili hrvatsko nebo, potrošili ogromne novce, ogromne resurse, a tek ćemo ih još dodatno potrošiti, a nismo u stanju donijeti praktički zakone koji nas ne koštaju ništa kako bismo zaštitili svoju zemlju. I to je ono na što cijelo vrijeme ukazujemo i vjerujemo da ćemo zaista u Zagrebu, u nadležnom ministarstvu napokon imati sluha i da će se taj problem zaista početi rješavati, jer je problem velik i zemlja nam naprosto odlazi u nepovrat. To je u nadležnosti, ovdje govorimo o Ministarstvu prostornog uređenja. Da, tako je. U Ministarstvu prostornog uređenja riječ je tu o državnom inspektoratu. Ono što je problem da državnih inspektora za taj dio koji su nadležni naprosto nema dovoljno i oni naprosto nisu u mogućnosti sa svojim kapacitetima sve to skupa pokriti, ali zato smo i predlagali neka rješenja, da li da se to proba spustiti na lokalnu razinu, pa putem komunalnih redara ili na neki drugčiji način da se lokalne zajednice, odnosno lokalne gradovi i općine uključe u rješavanje tog problema. Na taj način bi sigurno problem se počeo brže rješavati, a i rasteretili bi ministarstvo i državni inspektorat po tom pitanju. Ako nam vrijeme dozvoli, još ćemo se na kraju vratiti na ovu temu. Ono što je svakako aktualno i ono što nam slijedi jest euro. Zapravo IDS kao stranka podržava ulazak u eurozonu. Točno, mi smo se od uvijek zalagali za Istru kao regiju, za Hrvatsku kao dio Europske unije i od 2013. to jesmo punopravna zemlja članica Europske unije i sigurno smo osjetili neke određene benefite. Ja bih rekao roaming je nešto što smo svi mi kao građani osjetili kad odemo u Italiju ili Njemačku ili Austriju, Sloveniju, možemo koristiti, ne znam, mobilne podatke, zvati
u Hrvatsku bez nekih dodatnih troškova, odnosno cijene su praktički kao kada razgovaramo jedni između drugih u Puli ili u Hrvatskoj. U današnje vrijeme jako bitno. Što je danas jako bitno, s obzirom da je teško živjeti, nažalost, bez tih mobitela i svega toga skupa. Tako da definitivno i podržavamo ulazak Hrvatske u eurozonu. Međutim, ono što smatramo je da nedovoljno još uvijek kao javnost komuniciramo prema građanima sve ono što nas čeka. A ono što je bitno reći da, evo, prošlo je prvo čitanje zakona o euru u Saboru. Više manje smo svi zaista složni oko toga da će euro donijesti određene benefite, poput neće biti više valutnog rizika, vjerujemo da će kamate na kredite biti manje. Hrvatska je dosta eurizirana, većina ljudi kod nas i štedi u eurima, tako da smo dosta dobro upoznati. Međutim, isto tako treba komunicirati da će onda 6 mjeseci nakon što Europsko vijeće usvoji to da Hrvatska ulazi u eurozonu biti dvojne cijene, znači i u kunama i u eurima, da će se unutar prvih 14 dana moći kupovati, odnosno plaćati sa kunama i sa eurima, nakon toga više neće biti moguće, da će se u prvoj godini moći i u bankama i u HNB-u i u pošti mijenjati 100 novčanica i 100 kovanica u jednoj transakciji, nakon toga će se moći samo u Hrvatskoj narodnoj banci. Također treba isto jako dobro komunicirati s građanima šta će biti s cijenama. Postoji mogućnost i vjerojatno što je bilo i slično u drugim zemljama koje su uvele euro, da će cijene možda nešto ići gore, što nije beznačajno, naročito danas kad imamo inflaciju, kada cijene naprosto divljaju, samo ne moramo ići dalje od goriva koje je do jučer praktički bilo 15 kuna kad govorimo o dizelu. Tako da sve to skupa postavlja puno upitnika. I mislim da je vrlo bitno to komunicirati i da svi zajedno budemo solidarni u tome. Naravno, tu govorimo i o svim onim velikim trgovačkim lancima i to da isto tako, bez obzira što oni isto gledaju svoj profit i svoje održanje, ali isto tako da svi zajedno budemo solidarni i nađemo jedno rješenje koje ćemo svi bezbolnije prijeći u tom razdoblju koje će sa svakom slučaju biti dosta izazovno. Ono što spominjete, ističete i govorite da je to vrlo bitan i strateški i ekonomski i politički interes. Pa sigurno, kao što sam rekao, valutnog rizika više neće biti. Vjerujemo da će kamatne stope na kredite biti manje. Također kad uđemo u euro, više neće biti tih pretvorbi novaca iz eura u kune i obrnuto. Vjerujemo da ćemo na taj način privući neke strane investitore u Hrvatskoj. Fali nam radnika, imamo samo 1,36 radnika na jednog umirovljenika. Mirovinski sustav na taj način naprosto nije održiv i vjerujemo da ćemo kroz neka porezna rasterećenja za koja se isto svakako zalažemo, da ćemo ipak omogućiti neka strana ulaganja, ali da ćemo i potaknuti domaće investitore kako bi ulagali, kako bi stvarali dodatnu vrijednost koja će se na neki način kroz komunalni doprinos odvajati i u gradske proračune, ali kako bi se ljudi dodatno zapošljavali, kako bi se standard građana podignuo. Mislim da je to interes svih nas koji se bavimo ovim poslom. Kada smo kod zakona, a govorimo o nacionalnim temama, tu nam je i zakon o PDV-u. Kada o ovome govorimo, smatrate da sustav u našoj zemlji u cjelini ne funkcionira? Pa da, smatram da ne funkcionira. Mi smo pozdravili smanjenje PDV-a, imamo smanjenje na 5%, recimo sve vrste kruha, sve vrste mlijeka, na 13% za recimo menstrualne potrepštine, iako smo se za to svi zajedno u oporbi zalagali da bude 5%. Na ulaznice za koncerte, za sportska događanja i sve to i mnoge druge zapravo na što će se odnositi smanjenje. Međutim, ono što sam rekao i ministru Mariću u Saboru, sustav generalno ne funkcionira. Znači, svo to smanjenje PDV-a državu će koštati sa prihodovne strane proračuna 2,1 milijardu kuna, a mi nismo smanjili rashode. Znači, nama je problem prihodi, definitivno, ali je problem što mi ne govorimo o rashodovnoj strani, odnosno kako trošimo. Znači, mi imamo situaciju da svaki mjesec 300 milijuna kuna novog duga imamo prema veledrogerijama. I zato sam i rekao ministru Mariću prošli tjedan da želimo ovdje za saborskom govornicom vidjeti ministra Beroša i na koji način on to napokon misli riješiti. Jer je to sustav koji nije održiv, a vidjet ćemo i kod rebalansa proračuna, jer će se, siguran sam, sredstva za Ministarstvo zdravstva povećati, jer je u ovom trenutku to bilo nerealno nisko. Ono što sam i malo prije govorio kad smo razgovarali je mirovinski sustav. Mi imamo 1,36 radnika na jednog umirovljenika. I najveći dio rashoda odlazi upravo na mirovine i socijalnu skrb. I to je nešto što definitivno nije održivo, a moramo znati
da sav onaj deficit koji se stvori, odnosno kad imamo manjak prihoda u odnosu na rashode, moramo platiti. A to ćemo platiti na način da Marić ode u instituciji i da se zaduži. Znači da se kreditno država zaduži, a to će na kraju sve skupa platit ćemo mi građani. I to je vrlo jasno da dugoročno tako naprijed nećemo ići. A imali smo pozicije kad smo imali suficit državnog proračuna i tada nije bilo dovoljno hrabrosti iste ove vlade na čelu sa premijerom Plenkovićem da se sprovedu one ozbiljne kvalitetne reforme kako bismo rasteretili porezno građane, kako bismo omogućili gospodarstvenicima da se čim brže, čim bolje razvijaju, a samim time i zapošljavaju. Nakon ovih nacionalnih krenut ćemo mi i sa lokalnim temama. Ono što ću u početku i u uvodu reći, rođeni ste Puležan, ovdje ste i odrasli, volite svoj grad. Nekako kad smo se dogovarali, rekli smo i dogovorili se da ćemo najprije krenuti sa sportom, a vjerujem da je to i jedna od tema koja je nekako možda u našem gradu najaktualnija. Doći ćemo i na igralište Valkane, ali započnimo sa Marsovim poljem. Svi znamo što se dogodilo, kako je krenula, odnosno nije krenuo kampus u Puli. Evo, možda da nam vi otvorite tu temu, da nam kažete vaše mišljenje konkretno Marsovog polja. Pa da, dugi niz godina smo se mi, još dok smo bili na vlasti, kao ideje zalagali da se Marsovo polje, koje je bilo državno zemljište, da gradu na raspolaganje kako bismo mogli to zemljište koje je veliko napokon staviti u neku određenu funkciju. Ono što je isto tako bitno za napomenuti da svi i aktualni vlasnici, ali i neki prijašnji su imali interese zagraditi nogometni kamp Istre na Marsovom polju i sad napokon kad smo dočekali, kad je ministarstvo imovine napokon dalo gradu Puli na upravljanje to Marsovo polje, imamo situaciju da je aktualna vlast naprosto to stopirala. Samo u ovom trenutku gradonačelniku znanih razloga, jer isto tako treba biti iskren i otvoren i reći da su kolege iz Možemo i kolege iz SDP-a podržale da se kamp gradi na Marsovom polju, međutim u ovom trenutku jedno gradonačelnik Zoričić je to stopirao, iako je nakon toga malo promijenio retoriku, međutim nakon toga imamo jedan status quo i naprosto ne znamo što se događa. Ono što definitivno i ja, ali mi kao IDS se zalažemo da se da mogućnost da se tamo sagradi kamp, da naša djeca imaju adekvatne uvjete gdje će se moći razvijati, gdje će moći se baviti onim sportom za koji se opredijeli, koji vole, a ne da imamo kamp u Medulinu. Svaka čast općini Medulin, ali vi morate svoje dijete odvesti u Medulin. Ako imate neke obaveze i vratiti se u Pulu i onda opet otići po dijete u Medulin, govorimo o 40 km. Mislim, po današnjoj cijeni goriva, to je veliki izdatak i za roditelje. A imamo sve mogućnosti da nekoliko stotina metara od Aldo Drozine koji smo renovirali, koji zaista može u ovom trenutku jedan od najljepših stadiona u Hrvatskoj, da imamo jedan kvalitetan kamp i da se grad Pula u tom smjeru razvija, jer definitivno ono što smatram da imamo sve predispozicije kako bismo se razvijali i u smjeru sportskog turizma koji je definitivno vrlo bitan, pogotovo kad govorimo o nogometu koji znamo da je jedan od najunosnijih biznisa na svijetu. Ovdje moramo isto tako reći i da je velika investicija zaista u pitanju. Dakle, ovdje je riječ o velikoj količini i novca i svega. O velikoj količini novca koji bi se slio i u gradski proračun, ali koji bi otvorio dodatna radna mjesta, jer netko taj kamp mora izgraditi. Otvorili bi se nova radna mjesta, naravno u nadi da bi možda i neka pulska ili istarska firma radila na izgradnji cijelog tog kompleksa. Znači, benefiti su brojni, a moramo biti svjesni da jasno ugovor stoji da ukoliko se u 5 godina taj prostor ne dovede u onu namjenu za koju je dodijeljen grad u Puli, da će prostor uzeti država. I onda opet nećemo imati ništa. Kada smo kod sporta, ostaćemo još malo i ono goruće, najaktualnije također u našem gradu jest igralište Valkane. Voljela bi ovdje da se najprije razdvoji, dakle, igralište Valkane i izgradnja hotelskog kompleksa. Govorimo o dvije različite da, stvari. To su apsolutno dvije različite stvari. Mislim da tu treba biti jasan. Znači, kad govorimo o hotelu, to je riječ o onom dijelu gdje je glavni teren nogometnog kluba Pulejcija i gdje su oni teniski tereni zajedno sa slačionicama i ovim dijelom što se tamo nalazi. A kad govorimo o pomoćnom igralištu gdje konstantno govorimo za našu djecu, pulsku djecu, je ono pomoćno igralište koje trenutno treba biti realno i reći da je u derutnom stanju i da je već prošle godine
Hrvatski nogometni savez koji ima jednu kampanju da ulaže sredstva za amaterski sport, da se nogometna igrališta stave u funkciju, da budu puno kvalitetnije nego što jesu, odnosno ponudio se gradu da to isfinancira. S obzirom da nakon što je nova vlast došla, odnosno preuzela upravljanjem gradom, HNS je vidio da od toga gotovo neće biti ništa i onda je sredstva prebacio u neku drugu općinu, neki drugi grad i mi smo u tom situaciji bili u šahmatu. Međutim, eto, uspjeli smo uz pomoć, tu je, moram istaknuti, gospodin Rajić Sudar zaista pomogao kako bi Hrvatski nogometni savez prebacio ta sredstva za ovu godinu. Stoga HNS je stavio gradu Puli na raspolaganje sredstva da se to igralište uredi i samo čekamo gradsku upravu da napokon sjednu za stol, da razgovaraju između sebe, da se prestanu prepucavati putem medija i da se dogovore i da krenu i da naprave to igralište za, govorimo, 300, 400, možda i 500 naše djece. Mislim, to su naši ljudi koji tu žive, koji naša djeca koja će tu sutra također, mislim, želimo ih tu zadržati. Glavni problem je kada se govori o ovoj temi, neću predugo o njoj, ali jesu spomenuta stabla. Voljela bi da se istakne, znači sa rušenjem postojećih stabala, na drugoj će se lokaciji staviti nova stabla. Pošumit će se jedan drugi dio, tako da to su takve neke preinake jednostavno koje se moraju dogoditi ako bi se to realiziralo. Ma gledajte, kad govorimo o 300 djece ili 50 stabala, mislim, tu za mene dvojbe nema. 300 djece je moj odabir. Ako moramo posjeći 50 stabala, ajmo sagraditi 500 stabala, posaditi 500 stabala negdje drugdje. Znači, imamo, nemojmo zaboraviti da Pula ima najveći broj zelenih površina po glavi stanovnika u Hrvatskoj. Znači, Pula je zelen grad po tom pitanju. Ali nemojmo biti robovi stabla, a da naša djeca ispaštaju. To za mene nikad nije bila i nikad neće biti opcija. I to sam jasno rekao i gradonačelniku na gradskom vijeću. Kad biramo između djece i stabla, ja biram djecu. Krenimo na vodovod. Spajanje Pula-Labin jedna je od tema koja je također uzburkala javnost. Koji je stav IDS-a? Pa, mi smo se prvotno bili zalagali za jedan vodovod. Kasnije smo u dogovoru i sa drugim gradovima i gradonačelnicima išli sa stavom o tri vodovoda. Eto, vlada je svojom uredbom se opredijelila da će Istra imati dva uslužna područja, odnosno vodovod Pula i vodovod Buzeti. U ovom trenutku smo, znači, u fazi pripajanja pulskog vodovoda sa labinskim vodovodom, koja mora biti sukladno zakonu završena do 8.7. ove godine. To je jedan vrlo složen i vrlo ozbiljan proces koji, eto, još uvijek u ovom trenutku nije toliko blizu svoje realizacije. Moramo biti svjesni da ukoliko ne uspije se to izrealizirati, da postoji mogućnost da bi neka sredstva sufinanciranja bila uskraćena, što definitivno nikako nije opcija, kako za Pulu, odnosno Puštinu, tako i za Labinštinu. Tu treba spomenuti da Labinski vodovod ima projekt aglomeracije vrijedan 800 milijuna kuna, koji se 80% sufinancira kroz fond za koheziju, 5% Hrvatske vode, 5% državni proračun i 10% grad Labin, što je već samo po sebi velik iznos. Znači, pričamo nekih 80 milijuna kuna za gradski proračun grada Labina, što je definitivno jako, jako velik novac i nemojmo niti razmišljati o tome što bi bilo kad bi nas netko kaznio i ne bi sufinancirao taj iznos. Također, tu je situacija s Pulom, ide aglomeracija Pula-Sjever, također projekt koji se dugi niz godina za vrijeme IDS-a još pripremao. Drago mi je da napokon idemo sa time. Sufinancirat će se iz Fonda za oporavak i otpornost. Govorimo o nekih 340 milijuna kuna, što je također veliki iznos, a trenutno je u fazi rješavanja projekta Pula-Centar, gdje isto vidimo nekakve turbulencije unutar vladajućih, jer je problem mjesto tog pročišćivača koji bi trebao biti na molo karbone, ali tu pričamo o 670 milijuna kuna i u slučaju da se oko toga ne dogovorimo, to će propast, to ćemo morati platiti iz svog proračuna, a ako to bude tako, građani Pule plaćat će najskuplju odvodnju u Hrvatskoj. Najskuplju.
Puno je problema, puno je tema. Ono što ste rekli za građane Pule, vjerujem da će se sve riješiti na najbolji mogući način. Ne smijemo zaključiti priču prije nego se dotaknemo i park šume Lungomare. To je ono što je dosta uzburkalo također javnost u posljednje vrijeme. Pa da, ja bih rekao da se gradonačelnik malo zaletio po tom pitanju. On definitivno, odnosno grad Pula, može potegnuti pitanje da se to nadležne službe krenu u taj proces. Međutim, Natura Histrika mora napraviti jedan elaborat, mora procijeniti situaciju, odnosno da li uopće ta šuma zadovoljava sve one uvjete koje bi trebale biti da to bude park šuma. Nakon toga to ide u nadležno ministarstvo koje također provodi istraživanje i sve to skupa pregledava, i ukoliko i ono da zeleno svjetlo, onda to ide na županijsku skupštinu koja mora o tome dati završnu riječ, odnosno mora to izglasati. Ja vjerujem da ako do toga dođe, da će svi vijećnici u županijskoj skupštini rado podržati tu inicijativu. Međutim, kažem, to je vrlo jedan složen kompleks. Mislim da se gradonačelnik možda malo i zaletio, međutim, ne mora nešto biti park šuma da bi svi mi koji tu živimo to cijenili, poštovali, voljeli i tako se prema tome odnosili. Znači, ako idemo kroz šumicu, nikome ne pada na pamet tamo baciti, ne znam, maramicu ili odnijest neki stari kauč ili slično. Znači, to ne mora biti park šuma da bi se normalno ljudski odnosili prema prirodi koju imamo i koje, kao i što smo govorili malo prije o bespravnoj gradnji, koju ako jednom uništimo, povratka više nema. Kao rođeni Puležan, što sam već nekoliko evo puta rekla, volite svoj grad, želite u njemu naravno provesti i budućnost. Što nam je činiti? Evo, kako vidite svoj grad u budućnosti? Pa prvenstveno ono s političkog aspekta kad govorimo, mislim da nam treba stabilnost, mislim da građanima treba sigurnost. Nemojmo zaboraviti da korona kriza još uvijek traje, da nažalost imamo rat u Ukrajini, dolazi nam turistička sezona za koju se svi zajedno moramo dobro pripremiti kako bi bila kvalitetna. Znamo koliko to znači za naše građane, za naše poduzetnike, ali i za državni proračun, i mislim da u ovom trenutku nam je zaista nepotrebno da imamo tolike turbulencije na pulskoj političkoj sceni. One traju već skoro godinu dana. Mislim, oko nekih praktički gotovih projekata ne možemo usuglasiti, odnosno vladajuća većina se ne može usuglasiti. Ja si postavljam pitanje šta će sutra biti s projektima koje oni tek trebaju pokrenuti. Recimo, uređenje Đardina, šta će biti s onim stablima koja znamo da neka zaista nisu u dobrom stanju i možda će ih, ako struka kaže, biti potrebno ukloniti radi zaštite građana, da nekog ne bi palo u slučaju nekog velikog nevremena. Znači, ja zaista apeliram kao građanin da stavimo glave na stol i da naprosto krenemo stvarati ovaj grad boljim mjestom za život, jer u suprotnom, ako ovako nastave, neće biti dobro za nikog. Spomenuli ste struku, vjerujem da će ona o gro problema i stvari ipak odlučivati i da će struka biti presudna. Hvala vam lijepo na ovom večerašnjem gostovanju, puno uspjeha u daljnjem radu, također i u saborskim klupama. Hvala lijepo. Hvala vama i još jednom lijep pozdrav svima koji su nas gledali. Hvala lijepo i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. 25 minuta je, vjerujem, brzo prošlo. Dotakli smo se gorućih tema, gorućih problema. Ima ih još, ali ovo je rezime ovog našeg susreta sa gospodinom Lerotićem. Mi vas i dalje ostavljamo uz naš program. Pozdravljamo vas u zapadnoj strani. Ostanite uz Art Istru. Laka i ugodna noć. Doviđenja i pozdrav iz studija.